Kretanje na tržištu rada u Osječko-baranjskoj županiji u 2022. napokon su dobila pozitivan smjer. Podaci govore o smanjenju nezaposlenosti, ali što je još bitnije, porastu zaposlenosti. U jednom dijelu tome su zasigurno pridonijele i mjere aktivne politike zapošljavanja Ministarstva rada. Tri od njih provode se iz Nacionalnog programa otpornosti i oporavka. Potpore za samozapošljavanje, za zapošljavanje te za pripravništvo. Ova prva ujedno je i najpopularnija. Učinkovitost njezine govori i da preko 70% naših korisnika koji su do sad koristili tu potporu, nakon dvije godine i dalje posluju na tržištu, zapošljavaju nove djelatnike i aktivni su na tržištu rada. Uvjeti za ostvarivanje potpore nisu prekomplicirani. Korisnici koji koriste potporu za samozapošljavanje prvenstveno trebaju biti u evidenciji Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, proći naše edukacije HZZ-a na terenu, napisati dobar poslovni plan i ako on bude pozitivno ocijenjen, tada može dobiti sredstva. Najveća šansa da dobijete maksimalan iznos 20.000 eura jest ako se opredijelite za prerađivački ili građevinski sektor, a najmanje novca dobije se za uslužne djelatnosti. Iznosi potpora trebali bi dodatno ići na ruku osječko-baranjskom gospodarstvu. Promatrajući strukturu osječko-baranjskog gospodarstva, prvo i drugo mjesto iz godine u godinu mijenjaju poljoprivreda i prerađivačka industrija. Dakle, dugoročno opredjeljenje na ono što je naše bogatstvo je naravno poljoprivreda i prehrambena industrija, ali u kontekstu prerađivačke industrije, dakle konačnog proizvoda i dakle sve ono što ide u pravcu dakle razvoja i potenciranja prerađivačke industrije kao sektora gospodarstva koji bi trebao dakle biti kotač i zamašnjak dakle i nositi osječko-baranjsko gospodarstvo, dobro je došlo. Godišnje se ostvari 30.000 potpora, a u ministarstvu procjenjuju da će i ove godine biti slično, jer već ima nekoliko tisuća prijavljenih. I dalje je na snazi 9 različitih mjera za koje je u Nacionalnom programu oporavka i otpornosti osigurano 1.100.000.000 kuna. Od ove godine smo uveli jednu novu mjeru, to je potpora za posao plus, koja ima za cilj uključiti one najranjivije skupine na tržištu rada, kao što su dugotrajno nezaposleni i slično, tako da nam je to cilj. Veliko je zanimanje i za cjeloživotno obrazovanje putem vaučera koje osigurava ministarstvo. Vaučeri su jedinstveni takav projekt u Hrvatskoj. Po prvi puta smo putem vaučera pokušali animirati sve one zaposlene, ali i nezaposlene na stjecanje novih vještina. Ovdje konkretno pričamo o zelenim i digitalnim vještinama i za to na raspolaganju iz NPO-a imamo 300 milijuna kuna do 2026. godine i učinak je do sada pokazao jako dobre rezultate, obzirom da smo već sada uključili preko 10.000 korisnika. Usto, tu su i sredstva iz Europskog socijalnog fonda Plus namijenjena istoj svrsi.